Večeras u seriji Amanet u 17 sati. Džanan odlučuje dati lijek Jamanu koji će naštetiti njegovoj jetri kako bi mu ona bila jedini spas. Sultan poziva Karu kako bi saznala postoji li nešto između Alija i Dujgu. Jaman očekuje od Seher da mu kaže da i ona njega voli, no njoj je to teško reći. Amanet, sudbina jednog dječaka.